Svima kako ste mi danas, nova godina je, imamo novi intro, imamo novu odjavu i puno drugih stvari uvodimo uskoro. No, kao što sam i obećao prošle godine, donosim vam listu moju zanimljivih filmova koji nam stižu ove godine u naša kina ili možda i neće doći. Vidjet ćemo, najvratnije će ovaj doći u naša hrvatska kina, jer nekako mislim da su prošli naslovi došli u naša hrvatska kina, pa zašto ne bi i ovi nasi došli? Treba da je lista malo skromnija nego prije, ali zato ima i igranih filmova koji su meni jako zanimljivi. Pa, ajde da vidimo koji su to filmovi se našli na moju listu očekivanijih filmova ove godine. Sonic, Kiež nam dobiva svoju igranu verziju nakon što je onaj trailer ispao totalno stranje, on je prvi trailer, sad imamo novi trailer koji izgleda stvarno odlično i ne biste vjerovali, napravljena je hrvatska sinkronizacija trailera. Ja samo nam da na neće biti isti glasni glumac koji je bio u traileru, jer mi je stvarno zvuči kao neko veliko sranje. Ali dobro, ja se nam da angažirati na vrijeme Daniel Dizera ili opet Hrvuju Klubučara, Tko zna, samo nemojte mi ovog tu, mrzim ga, ne sviđa mi se! Pixar nam donosi novi film Oddworlds, ili kako su naši hrbati nazvali, naprijed. To je neka kao priča gdje imamo nekakva mistična stvorenja koja žive našim normalnim svakodnevnim životom. Hajde, baš me zanima što će biti u ovom filmu. Ma ja se neću račati toliko kao što nas se razočarao i sa Izbaviteljima. Hajde, nadajmo se da neće. Disney, okani se svojih igranih filmova koji su stvari remake tvojih uspješnih animiranih filmova. Zajebi to više, smisli nešto originalno, ovako nam više nešto ne treba. Mislim, stvarno, nakon što je Aladin solidno prošao, a kraj nikako nije prošao, zar ti nije dovoljno? Prekidi više, stani i nemoj više nastaviti. Mojim te, zaustavi se. Petar Zecimir opet, joj Sony, molim te, ne znam ni šta je tu, a uglavnom, jako dosadno je eto, ne želim uopće spominjati ovo, tako da, preskočimo ovo i ne znam šta se gleda u prvom filmu, tako da, ajmo dalje. Trolls World Tour, o oh moj baže, Dreamworks, ajde dobro, bar će biti neke dobre pjesme, ja se bar nadam, ako išta, Dreamworks, molim te, nemoj postaviti neka svoja shit stranja ovdje. Dozi nam Scooby-Doo, ne biste vjerovali. Da, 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 u to u 3D animaciji. Ja ne mogu vjerat da ima Scooby-Doo, ima 3D animaciju. Ali je dobro, i bit će sinkronizirana hrvatski. Ja sam samo u hrvatskoj sinkronizaciji ti oni poznati glumci koji su nekad posuđivali davno prije. Kao na primjer, Dražen Bratuljić kao Shaggy i Hrvoje Klobučar kao Fred. I naravno Sanja Marin kao Dafne i Jasna Palić Picukarić kao Velma. Nažalost, e, Luka Peroš ne može može posuriti Skubiju jer je u Španjolskoj. A da se će naći nekog bolje glumca za Skubija. Ajde, nadajmo se. Spužva! Bob Skotskan i još jedan film dobiva. Isuse Bože. Ma zar ranije dosta spužve Boba Nickelodeone? Pa idi u ne znam nje više gdje. Uglavnom, ne zanimaš me. Nemoj mi mojte to prikazivati. Molim te kako je glupo. Duša još jedan Disney Pixarov naslov. Opa, ovo na nas nešto slično kao izvrnuto obrnuto. Samo što ovog ok puta ne diramo mozak, nego diramo ljudsku dušu. Ajde, najemo se nešto dobro i zanimljivo. Ne, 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 nemoj mi to najt, nemoj mi to najt, ne, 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 minioni, nee, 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 malci, nee. ne, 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 malci, ne. Ne želim malce, zahibite malce, ovo je glupo i dosadno, zahibite malce, ne želim dat malce. Ako želi, neka izvoli. mažu mene malci. I na samom kraju, krajem godine nam dolaze The Croods 2 Dreamworks. Zar je ovo me svoju prančizu molim te, samo da ne bude nešto glupavo. Već mi je dovoljno što sam pogledao taj prvi film, ispao mi je onak, ok, ali ovaj drugi, ajde, molim te, ne bude nešto grozno, molim te. I eto, to je sve što sam uspio iskopati od filmova, što je meni zanimljivo. Ako vas zanima još nešto, pa potražite kod nekih drugih, jer ja ne mogu još ništa više ponuditi. Ako mislite da sam pravo kod nekih izbora, pa, ajde dobro, napišite mi u komentarima. No dobro, vidimo se neki sljedeći put, A do tada, pozdrav! pravila Gdje nitko ništa ne zabranjuje Znove smije